Danas smo u ulici Stjepana Radića, jednoj od najprometnijih dionica u Širokom Brijegu. Kolika važnost ove ulice pokazuje tu to da je smješten tu gradski bazen, zgrada vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, tržni centar, te 50 metara dalje prva osnovna škola Široki Brijeg, takozvana Mala škola. Razlog zašto smo mi ovdje danas je taj što želimo pohvaliti rad gradske vlasti koja je zaposlenicima vlade Županije Zapadno-Hercegovačke omogućila kakav takav parking da imaju gdje ostaviti svoja vozila, nogostup povezan sa samim središtem grada te dva pješačka prelaza. Ali ćemo otići i do prve osnovne škole koja je udaljena nekih 50 metara da vidimo jesu li po tom pitanju pazili i na našu djecu. Sada se nalazimo ispred prve osnovne škole, takozvane male škole. Nalazimo se kraj prometnog znaka koji pokazuje da se na cesti nalaze ležeći policajci. Ali mi smo svjedoci tome da ležećih policajaca nema. Svjedoci smo i tome da nema nogostupa. Svjedoci smo i tome da nema zaštitne ograde. Sreli smo ispred prve osnovne škole, male škole, učitelja Čavara. Ono što mi smatramo da učitelji rade i previše da bi obezbijedili sigurnost našoj djeci u prometu, jer sam sama svjedočila da mnogo puta učiteljice same iziđu na ovu zebru te reguliraju promet i prevode našu djecu preko iste. Evo, kao što sami vidite, kojom brzinom automobilu ide ovdje. Djeca su svaki dan izložena evo, ovakvom stresu, prilikom i prelaska i bilo kakve druge akcije. Iziđe lopta, dok igram, imamo tjelesno, iziđe lopta vanka, moramo, ono, stalno smo na oprezu. Djeca su i pažljiva, mi njih unaprijed i upozorimo da se takve stvari mogu događati. Vozača ima savjesnih ili nesavjesnih. E onda, da bi se te neke stvari riješile, potrebno je ležeće policajce staviti. Mi smo sa tim zahtjevom išli prema upravi naše škole i oni dalje, normalno, takav je postupak. Jedini problem je to što tih ležećih policajaca još nema. Evo, to je osnovni problem za sigurnost djece u malo. A znate li jeste li dobili ikakav odgovor od gradske vlasti po pitanju tog zahtjeva? Stvarno ne znam, to bi trebali pitati ravnatelj, normalno, ali ono što mislim i opet ponavljam i uvijek ponavljamo, ležeći policajci ili uspornici neophodni su ovdje. Evo, djeca svakodnevno prelaze pješice, jedan dio djece ide autobusom i autobus tu uđe unutra u školsko dvorište, djeca lijepo uđu, međutim djeca koja prelaze ovdje cestu gdje ste vi malo prije snimali, vidjeli ste kako to izgleda, izložena su evo, upravo ovakvim vozačima. Kao što je sad ovaj bio. I tako je. I moramo naglasiti da pješački prelaz ne vodi na nogostup, što je logično, nego na raskrižje ulice. Thank you.
djeca kada pređu pješački prelaz ispred škole, dolaze doslovno na raskrižje ulice. Ukoliko odluče krenuti ovim, možemo ga nazvat nogostupom, pogledajte na šta nailaze. Upravo smo hodali po kolniku, kao što se možete uvjeriti, trava je tu djeci do koljena. Naš najveći problem je, znači, parkiranje po trotoarima, parkiranje uz ulicu, znači kad idemo sa djecom, ja sam majka dvoje djece, jedno je prvi razgovor, znači ne mogu preko trotoara preći do svog auta. Znači dolazi se u zadnji tren, parkira se po trotoarima, parkira se uz ulicu, napravimo problem i ostalim učestnicima u prometu. Parkiranje u školskom dvorištu isto tako. Znači, jedino rješenje je ili da nam se obezbijedi autobus, da sva djeca idu s autobusom, da ne moramo mi dolaziti roditelj svaki posebno po svoje dijete, ili roditeljima da dođu ranije pa parkiraju na mjesto za parking, ili parkirajte kod Konzuma, kod županije, isto koji ja kad dođem kasnije, parkiram dole pa dođem po svoje dijete. Tako. A Mirjana, molim te, možeš li mi reći za ovu djecu što idu pješke, evo, u školu? Tvoje su još mali, pa dolaziš svakodnevno po njih. Mi smo daleko, ja, moji ne mogu ići pješke, mi smo daleko, mi smo kilometar od škole, tako da nemaju uvjeta, nemamo trotoara, nemam kuda djete spremno da ide pješke. Moja starija kćer je lani vidjela kad je dijete udareno na pješačkom prelazu i od tada je moram provoditi za ruku, zato što se dijete boji, zato što je dobilo stres tada, boji se preći, tako i mlađi isto trebam za ruku. I milion puta mi se desilo na sred pješačko da mora mahat ljudima da stanu, znači ne poštuje se pješački, ne poštuje se ovo 30 kojega i nema na cesti tu. Tako. Mi smo tu imali do prije, ne znam, 2-3 godine smo imali ležeće policajca koji više nema. Tako. Znači ili da nam vrate pješački da valja sa ovim znakom 30 da se podržava, ili da nam vrate taj ležeće policajca tu. Tako. Da nekako zaštitimo djecu dok ne bude prekasno, dok bude još jedan bude se. A Mirjana, smatraš li da naša policija možda može malo više sudjelovati u tome? Znamo da su oni dolazili par puta tu, ali nisu regulirali promet. Znači, ja sam kontaktirala policiju više puta, zvala sam im, obećano mi je bilo da će dolaziti svaki dan od 11 do 12 sati i od 3 do 3 i pol da će biti tu, osim ako bi bilo nekih većih slučajeva, jer je njih malo u policijskoj stanici, tako kažu. Znači, od tada su došli možda 3-4 puta i tada ne vidim nekakvu korist. Ne vidim nekakvu korist kad dođe policajac i priča sa nekim koji parkira na trotuaru, umjesto da mu kaže da se skloni, ili napišite mu kaznu jedan dan, pa drugi dan neće parkirati tu kad je plati, jedno neće da prijeti. Ja sam sada sama prolazila ovuda i jedva sam prošla. A možete samo zamisliti koliko je usko djeci kada ih se vraća u jednoj grupi po 5 ili 6 ili više djece. Sreli smo još jednog roditelja ispred škole koji je također nezadovoljan učiti svoje djece koja mu i pohađaju malu školu. Te smo ga zamolili da nam kaže što on smatra da je najopasnije u okruženju naše djece i što misli da treba uraditi da se sigurnost naše djece podigne na veći nivo. Ja sam Marko, roditelj dvije curice koje ovdje pohađaju. Jedna je prvi razred, jedna je treći, Mihajla i Mirta. Pa ovako, kako ste spomenuli sad u ovome uvodnom govoru, sigurnost djece je najvažnija, normalno, jer su djeca ipak su još mala, da oni mogu sami samostalno doći u školu bez prisustva roditelja, i normalno da se tu i stvara i gužva u prometu, jel, da su tu i što je, kako ste vi naveli, šta je naj
najveći problem. Najveći problem je to prvo što ja vidim, znači što nema više tu ovih ležećih policajaca što su bili prije obnove ceste. A moramo naglasiti da je obnova ceste završena prije 3 godine i da oni u 3 godine nisu vraćeni na svoje mjesto. Da, jeste. Nema problema, Bože moj. Druga temeljna stvar, znači kad se roditelji ovdje parkiraju, ovdje je mnoštvo auta koje normalno smeta i u normalnom saobraćaju, plus toga, znači, škola i nema adekvatno prostor gdje bi ta auta mogla doći, gdje bi djeca normalno došla do škole i normalno ušla u školu. To je znači parking što bi trebalo, ali ja ovdje ne vidim mjesto gdje bi se to moglo i napraviti. Znači jedan dio gdje bi se roditelj, znači normalno došli do škole s autom i normalno djecu bi odveli u školu, znači bez zaustavljanja ovdje na ulici, na cesti, na putu, tako da i to vidim jedno od nedostataka. I evo što sam i prvi put rekao, to su ovi ležeći policajci koji su bili tu, koji su, ajmo reći, malo pomogli u rješavanju toga velikog problema. Mislim, nema, ja tu ne vidim nekako mjesto veliko gdje bi mogli napraviti parking jedan, da bi se, kažem, roditelji normalno parkirali i doveli svoje dijete u mjesto normalno. Marko, smatrate li vi da je također opasno što naša djeca za vrijeme velikog odmora napuštaju školsko dvorište i trče po sendviče, ovako dole nepregledno prelaze cestu u nedostatku vremena? Da, i evo što ste iskreno. Mislim da bi bolje bilo da se napravi neko adekvatno rješenje ako je izgradnja kantine preskup zalogaj, da se donosi djeci hrana na neki način u školu. Šta vi mislite? Pa, za moje, kad sam ja išao u školu, bila je kantina u školi i ja sam normalno sve u školi uzimao sendviče, ali sad normalno da to iziskuje, kako ste i vi rekli, malo i financijskih sredstava da se izgradi tu u školi ta kantina, ali bi ja, moj prijedlog bi bio da ovdje negdje u blizini, znači ovdje negdje u školi, da se napravi jedna trgovina gdje bi učitelji, znači učenici, samo, znači kad bi došli tu na vrata, odmah bi išli tu u trgovinu, ne bi išli tamo znači 20 metara van škole, da bi se izlagali nesigurnosti što se tiče prometa i ovih auta koji ovdje baš jure i to. Ali što smo isto preskočili jednu važnu stvar, vidio sam nedavno kad sam doveo djecu školu, vidio sam 1-2 puta da je bila tu policija, što je isto vrlo važno da bi isto zaštitili svoju djecu, da bi policija, znači na početku škole i na kraju škole došla, da bi to regulirala koliko su oni u mogućnosti. To isto bi jedan vid bio prevencije zbog naše djece, kao što je radi isto i po Hrvatskoj, znači policija kraj malih škola stane i regulira taj promet kad je najveća gužva, znači na početku škole i na kraju. Znači, ja bih samo dodala, ako mogu, znači osim u Hrvatskoj, u našoj istoj županiji Zapadno-Hercegovačkoj, samo u drugom gradu, u Grudama, svaki dan policija stoji ispred škole za vrijeme ulaska, izlaska djece i za vrijeme velikog odmora, te samim time vozačima čim ih vide naravno budu oprezni. Mi smo ovdje vidjeli 2 puta je došao policajac sa vozilom, no on nije regulirao promet. Mi znamo da mi njemu ne možemo nametnuti ono što bi on trebao raditi, ali bi njegova savjest trebala to pokazati, jer ovdje učiteljice prevode djecu preko pješačkog prelaza, a smatramo da to nije njihov posao.
što ste mogli vidjeti, roditelji su iznimno zabrinuti za sigurnost svoje djece. Vijeću roditelja prve osnovne škole stiglo je mnoštvo pisama na tu tematiku. Pročitat ću vam samo jedno pismo da vidite što roditelji kažu. Za vrijeme velikog odmora djeca odlaze po užinu izvan školskog dvorišta. Vremena je malo da to obave i mnogi trče do udaljenih objekata na glavne prometnice. Djeca pretrčavaju i utrkuju se da pritome riskiraju svoju sigurnost ulazeći u neželjene situacije. Ja svoje dijete ne želim vidjeti u lijesu zbog nečije neodgovornosti. Pitanje je čija je ovo odgovornost? Snimili smo još jedan kadar, prelazak ulice na vrlo nepreglednom dijelu. Taj prelazak naša djeca svakodnevno rade kada idu na velikom odmoru po užinu. Kao što smo se mogli uvjeriti tijekom ovog video priloga, stanje sigurnosti u blizini škole nije ni približno onome u blizini zgrade vlade Županije Zapadno-Hercegovačke. Te smatramo da je krajnje vrijeme da nadležne institucije preuzmu dio odgovornosti, pronađu rješenje te ga implementiraju. Želimo da naša djeca iduću školsku godinu, da im najveći izazov predstavlja savladavanje školskog gradiva, a ne siguran dolazak u školu.